Evo dragi gledateljice, gledatelji, danas smo na prosvjedu Udruge glasa poduzetnika i svih koji su s njima. Na prosvjedu je i gospođa Marijana Puljak, saborska zastupnica. Pa evo gospođo Puljak, ako nam možete za početak samo kratko reći zašto ste i vi danas ovdje. Pa ovdje smo da damo podršku poduzetnicima i da zapravo pozovemo sve građane da izvrše pritisak na institucije da konačno pravila koja se uvode vrijede jednako za sve. Dakle, ono što vrijedi za trgovačke lance, što vrijedi za benzinske postaje, za pekare ako hoćete, mora vrijediti i za ugostitelje. Dakle, ne možete dobiti kavu za van u tim ustanovama, a ugostitelji ostaju zatvoreni. Isto tako dajemo podršku onim zahtjevima da se uvedu kompenzacijske mjere za sve one koji su bili zatvoreni i za one grane gospodarstva koje su bile zatvorene ovo vrijeme da se PDV smanji. Dakle, jedna poruka svima, konačno nam treba Hrvatska u kojoj vrijede pravila jednako za sve. U redu. Ovih dana diže se bura oko obavezne članarine u komorama. Kakav je vaš stav? Hoćete li vi podržati zapravo MOST-ov prijedlog u Saboru ili ako dođe uopće na red? Dakle, podržali smo, bili smo dio oporbene većine koja je i srušila kvorum oko ove teme. Dakle, to je jedna stvar koja je ujedinila cijelu oporbu, a vidjeli ste kako je većina reagirala. Taj prijedlog nisu stavili na glasanje, iako je uredno bio raspravljen u Saboru, nije bilo nikakvih zapreka da se o tome glasa. Ono što su sad izveli je na neki način i ruganje i sa malim i srednjim poduzetnicima, priča o tome kako 42 kune nisu nešto posebno. Međutim, onaj ko nije nikad zaradio kunu van stranačkog sustava, bez knjižice svoje partije, ne može ni razumjeti koliki su problemi više od 500 parafiskalnih nameta koji pritiskaju poduzetnike. Dakle, ona poruka za vladajuće, ako želite reformu gospodarske komore, ukinite obavezne članarine odmah i pokrenite reformu odmah. U redu. Nema vam kolegica iz kluba gospođe Orešković, Anke Mrak, danas ovdje? One su zauzete, isto tako podržavaju. Gospođa Mrak je na sjednici gradske skupštine. Dalija Orešković je u Saboru, iznosi stajališta u ime kluba. Dakle, cijeli klub podržava ukidanje članarina i podržava ovaj proces. Super, i za kraj, idete li na lokalne izbore? Da, idemo na lokalne izbore svakako. Izlazimo u najvećim gradovima i u onim gradovima i mjestima gdje imamo svojih kandidata. U redu, hvala vam.